Dario, što se događa danas? Ovo je nešto predivno, predivna slika ovdje kod vas. Tako je, mi smo jedno mjesto na južnom dijelu grada Sveti Vanzelina. Ovo mjesto ima jedno 570 stanovnika, od toga svaka kuća ima bar jednog vatrogasca, društvo broji 137 članova. Ponosni smo na naših 40 članova djece i mladeži u društvu. Operativno smo društvo i vezani smo uz protupožarni plan grada Sveti Ivan Zelina kao pomoćna postrojba. Osim toga, bavimo se i ovakvim stvarima, organiziramo već 20 godina za redom manifestaciju u Dani Paukovca, koja traje 2 dana. To su olimpijske igre, znači stari sportova, gdje se sudjeluju djeca i odrasli, koje su jučer održane, gdje je bilo 20 ekipa. Danas održavamo 13. memorijal Igora i Nikice Vodopjevca, koji su, dečki su, nažalost, to su naši operativci koji su nastradali u prometnim nesrećama 2002. i 2007. godine, i mi smo njima u čast, ovaj memorijal održavamo sada po 13. puta za redom. Na današnjem memorijalu nastupa ukupno 74 ekipe iz 5 županija Republike Hrvatske. Uz naš memorijal, vatrogasna zajednica dala nam je u organizaciju i gradsko natjecanje djece i odraslih. To znači, bilo je izlučno natjecanje od vatrogasne zajednice grada Sveti Ivan Zelina za natjecanje Zagrebačke županije, na kojem je nastupilo 19 ekipa danas. Odradili smo to. Mi smo danas nastupili ukupno sa 3 ekipe, 2 ekipe djece, jednom mladeži. Evo, i vrlo smo zadovoljni sa tim svim. Zahvaljujemo se na podršci gradu Sveti Ivan Zelina, turističkoj zajednici grada Sveti Ivan Zelina, te vatrogasnoj zajednici županije i županu gospodinu Kožiću. Eto, vidimo, ono što nas posebno veseli je puno djece koja zaista, evo, po ovom sunčanom vrućem vremenu se natječu, uživaju u onom što ste im vi ponudili ovdje, i zaista puno djece ima. Pa evo, mi smo sretni da puno djece, nakon ove 2 godine stanke koja je bila radi COVID-19, mi smo vrlo sretni da puno djece, mladeži, evo sad i odrasli, još malo pred kraj ovog natjecanja još dolaze još jedna kategorija vježbe, to je mokra vježba, gdje se operativci budu snalazili u drugim stvarima. Evo, vrlo smo sretni da možemo ovako nešto organizirati. To je obaveza velika i mi smo dugo pripremali ovo natjecanje. Evo, i nakon ove 2 godine stanke, što ponavljam, da je vrlo bilo teško ovo pokrenuti sve. Evo, nije samo natjecanje, ovo je druženje, tu su roditelji, djeca, bit će fešta na večer povodom vašeg dana, odnosno dana Paukovca. Bit će i glazba, iće i piće. Pa tako je, evo, imamo dobru muziku, uvijek veliki šator. Tu naše društvo radi oko organizacije, od kuhnje, od šanka. Evo, mi smo sretni da moramo još to organizirati, tu smo na ovom dijelu grada jedinstveni. Pa da nam samo kažete još malo, da predstavite ovaj dio gdje se sad nalazimo, ovo igralište nogometno, Paukovec, malo nam recite nešto. Pa evo, ovo je igralište, to je sportsko-rekreacijni centar, nekakav u budući što računamo. Održavamo ga vatrogasci i nogometaši. Tu imamo jedan prekrasan nogometni klub Donja Zelina, gdje sam i sam član uprave. Tu puno djece, osim što su vatrogasci i nogometaši su, koji u četiri kategorije igraju i takmiče se u Velikogoričkoj ligi. Koliko se puta tjedno okupljaju vaši članovi u vatrogasnom društvu? Kad smo snimali ovdje prilog o nogometnom klubu Donja Zelina, imali ste pripreme za ovaj dio? Tako je, djeca i mladež trenira sada kroz ljetne mjesece i po 3 puta tjedno i odlaze na druge kup natjecanja u druge županije, najviše u Zagrebačku županiju, grad Zagreb i naše susjedne županije. Odlično, gospodin Dario, eto, hvala na ovom razgovoru, čestitke na odličnoj organizaciji vama i vašim članovima koji su se zaista potrudili napraviti zaista odličnu stvar. Puno sreće i u daljnjim akcijama. Hvala i vama što ste došli nas ovako lijepo popratiti medijski. Evo, pa se i vidimo do godine.